Stoljeće i pol Palestro je skriven na dnu mora. Nakon što je prije 10 godina pronađena oklopnjača Red Italia, sada znamo i lokaciju druge talijanske oklopnjače potonule u Viškoj bici, najvećoj pomorskoj bici u povijesti Jadrana. Na 63 metra dugom Palestru poginulo je više od 200 talijanskih mornara. Ronioci na dnu mora snimaju, fotografiraju olupinu broda Palestro. Povratak na površinu je dug i spor. Nakon 20 minuta boravka na dubini od 120 metara, izron mora trajati najmanje 3,5 sata. Mnogo razloga za zadovoljstvo nakon izrona. S roniocima je sve u redu, a uspjeli su ponovno pronaći pramčani dio broda s kljunom, što je jedan od najboljih dokaza da je riječ o Palestru. To smo i tražili, prednji pramčani dio, ali jako je mutno i vidljivost je negdje 3 metra i trebalo nam je 25 minuta da nađemo taj dio. Ušli smo u brod, snimili smo kljun. Upravo je Dražen Gorički s prijateljem Aleksom Kvarantanom pronašao olupinu prije nekoliko mjeseci. Ukazao se brod, znači odmah je bilo jasno o čemu se radi, da je to Palestro, zato što je specifične građe. U akciji su sudjelovala plovila obalne straže i flotile HRM-a, uz stručno vodstvo iz Ministarstva kulture i Hrvatskog restauratorskog zavoda. I jedna od značajnijih i većih bitaka u svjetskoj povijesti uopće. Tako da pronalazak broda Palestro 10 godina nakon pronalaska Red Italije je sigurno jedan od većih pronalazaka u znanstvenom i istraživačkom smislu na Jadranu. Tako da je to izuzetno važno, jer time zapravo dokazujemo da ne samo da možemo otkriti takve olupine, nego da ih možemo zaštititi, a u budućnosti naravno i prezentirati. Akcija je važna i zbog ronilačkog podviga tima Dragor Sub, jer je zaron nad 120 metara dosad najdublji istraživački zaron na Sredozemlju.